Dobrodošli na YouTube kanal Astrovojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astrovojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno preplatiti da vidite sve na Astrovojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Što je transrodnost? Transrodne osobe dio su LGBTQ+ zajednice, lezbijke, gay, biseksualne, transrodne i druge homoseksualne osobe, koje imaju rodni identitet, rodno izražavanje koje nije u skladu sa standardima, a koje odgovara njihovom biološkom spolu. Trenutno zemlje diljem svijeta imaju različite poglede na osiguranje prava transrodnih osoba. Mogu se podijeliti u tri skupine: zemlje koje u potpunosti priznaju prava transrodnih osoba, zemlje koje negiraju prava transrodnih osoba i zemlje koje ograničavaju prava transrodnih osoba. Pojam transrodnost uključuje jednu ili više rodno identificirajućih karakteristika muškaraca i žena. Ovo je vrlo širok i sveobuhvatan pojam, s mnogo značenja koja ljudi teško mogu razumjeti i spoznati. Biološki, postoje dvije vrste transrodnosti. Transrodni muškarac u ženu. Žensko u muško transrodno, što se tiče seksualne orijentacije, ljudi se dijele na tri tipa: transrodna, osoba koja je transrodna iz muškog u ženskog, ili obrnuto, i voli samo ženski rod. Biseksualna transrodna osoba, osoba koja je transrodna iz muškog u ženskog spola, ili obrnuto, i može voljeti osobe i muškog i ženskog spola. Transrodni heteroseksualac je osoba koja je transrodna iz muškog u ženskog, ili obrnuto, i voli samo osobe muškog ili ženskog spola. Transrodna osoba je osoba koja nije zadovoljna svojim biološkim spolom. Prema najpribližnijim procjenama, takvih ljudi na planeti ima oko 1,6% od ukupne populacije. Društvo je sve tolerantnije prema takvim osobama, a o njima se sve češće govori u javnom prostoru. Transrodna osoba je osoba čiji se rodni identitet razlikuje od njenog biološkog spola i koja mijenja ili želi promijeniti svoje tijelo kako bi izgledalo kao njezin ideal seksualnosti. Drugim riječima, transeksualca odlikuje želja za promjenom spola. Osim transeksualaca koji žele napraviti korekcije na vlastitom tijelu, tu su i transvestiti, ljudi koji samo trebaju izgledati kao pripadnici suprotnog spola. Da bi to učinili, koriste odjeću, frizure, kozmetiku dizajniranu za odabrani spol. Nemoguće je dokučiti tko je transrodna osoba bez pojma seksualne orijentacije. Označavaju fizičku, romantičnu ili emocionalnu privlačnost prema drugoj osobi. Transrodne osobe svoju seksualnu orijentaciju definiraju na temelju rodnog identiteta, odnosno unutarnjeg osjećaja pripadnosti određenom spolu. Naprimjer, muškarac koji sebe doživljava kao ženu smatrat će sebe lezbikom ili homoseksualkom. Stoga se svatko tko je nezadovoljan spolom dobivenim pri rođenju naziva transrodnim. Što je ovaj fenomen, omogućuje vam da razumijete detaljnu klasifikaciju. Među transrodnim osobama razlikuju se osobe koje se ne uklapaju u binarnu oznaku spola. Zašto su transrodne osobe diskriminirane od strane društva? Iako je poznavanje rodnog identiteta svake osobe nešto o čemu nitko ne može odlučiti jer je to prirodna stvar koja je unaprijed određena kada se svaki pojedinac rodi, ali s razvojem moderne medicine danas, to još uvijek može biti ometeno željom da se živi u skladu s nečiji pravi spol. U isto vrijeme, transrodne osobe danas još uvijek dobivaju mnogo klevetnika i nepoštivanja od mnogih ljudi. Još uvijek postoji dio društva koji to smatra nenormalnim i protivnim moralu roditelja. Želju transrodnih osoba da žive vjerno sebi smatraju neprirodnom, patološkom i neprihvatljivom. Čak su i mnoge obitelji s takvom tendencijom koristile vrlo ekstremne mjere kako bi prisilile svoju djecu da žive u skladu s biološkim spolom s kojim su rođena. Osim toga, transrodne osobe se lakše uočavaju od homoseksualaca. Razlog je taj što su to osobe uvidjele razliku u svom biološkom spolu i rodnom identitetu, pa se narav tih osoba dosta jasno pokazuje izvana, pa će se lakše identificirati u usporedbi s drugim ljudima.
Osim toga, budući da nema puno uvjeta za provođenje operacije promjene spola jer zahtijeva dobro zdravlje i delikatne uvjete, mnogi se ljudi odlučuju maskirati. Činjenica da se muškarci šminkaju za igranje ženskih uloga ili da se žene šišaju, nose brade i nose mušku odjeću također tjera mnoge ljude da se identificiraju kao homoseksualci. Zbog konzervativnih stavova mnogih ljudi, zajedno sa zakonskim ograničenjima za transrodne osobe, ovim osobama je teško dobiti odgovarajuću liječničku pomoć, pa čak i seks, teškoće u pronalaženju posla. Astrolog, prognozer, Branko Životin iz Novog Sada, sa 40 godina rada, izrađuje astrološka predviđanja životnih događaja svima koji su odrasli i koji žele vlastitom voljom znati o predviđanjima. Cijena astroloških predviđanja 200 eura. Kontakt. Email zivotin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astrovojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.